Ono što je važno napomenuti je sve tehnike o kojima pričam, konkretno Pomodoro tehnika o kojoj danas pričam, smiješ ju prilagoditi. Smiješ čak i mijenjati ovih da ne bude 25, nego ti sebi stavi na 35, stavi si na 15 ako misliš da je tako bolje, ali nemoj to raditi od oka. To mislim po tim. Ajde, ako već nisi koristio ili koristila Pomodoro tehniku, iskoristi ju točno onako kako ju ja tu opisujem i to ne jedan dan, jedan sat, nego barem 7 do 10 dana koristi Pomodoro tehniku, po pravilima, po PS-u. Nakon toga, ako misliš da ti može biti bolje uz neki drugčiji raspored, možda 45 plus 10 ili sat vremena pa 15 minuta odmora i tako vrtiti, slobodno to isprobaj. Ali kreni sa pravom Pomodoro tehnikom. Naravno, ako negdje zapneš nešto ti nije jasno, uvijek mi se možeš javiti, ali mislim da kod ove tehnike nema previše nepoznanica